Izložba fotografija o 50. obljetnici gradnje crkve na Okitu otvorena je u prošli četvrtak u gradskoj knjižnici Juraj Šišgorić u Šibeniku. Izložbu su predstavili vodički župnik don Franjo Glasnović, umirovljeni biskup Ante Ivas i organizator izložbe Josip Jole Mateša. Izloženo je 30-ak fotografija, od kojih većina prikazuje obnovu crkve na Okitu iz 1967. godine. Fotografije je prikupio i izložbu postavio Tonči Juričev Grgin. Župnik don Franjo Glasnović naglasio je kako je Okit nepresušna duhovna snaga, inspiracija i pokretač duhovnog života. Pa kao što ste sami spomenuli, evo, ova izložba jest zapravo znak jednoga vremena, ali to je samo dio ili etapa povijesti Okita i onoga što Okit znači za Vodičane koji tu nalaze i crpe snagu, duhovnu snagu, evo, za njihov ljudski kršćanski život. Moj prethodnik don Frane Šimat, evo, nakon što je crkva, evo, i po treći put, to je drugi put bila srušena 1991. u agresiji na Republiku Hrvatsku, pokrenuo je cijeli vodički puk i počela je izgradnja te crkve. Od tada je prošlo, evo, skoro 20 godina od kamena temeljca. Crkva je najvećim dijelom ova nova, sada treća crkva na Okitu izgrađena, ali ima još nekih detalja i trebalo bi još možda učiniti da crkva istinski, to je svetište, bude onaj znak onoga što Okit jest, mjesto susreta s Bogom, mjesto gdje Vodičani nalaze, evo, i utjehu, jer se utječu Blažoj djevici Mariji Gospi od Karmela, ali sve više vidimo da bi to mjesto moglo biti i mjesto gdje turisti rado dolaze, jer sa vrha Okita se vidi krasna panorama samoga grada Vodica i onih okolnih mjesta oko Vodice. Koliko vama osobno kao svećeniku znači Okit? Pa evo, ja sam i prije dolazio na Okit pomagajući don Frani kao mladi svećenik, a sada kao župniku znači mi puno, jer tu zajedno sa svojim, evo, pukom, sa vjernim Božjim pukom Vodicama, svi mi dolazeći na Okit zapravo želimo doživjeti jednu blizinu Boga. Bog je blizu u svakoj crkvi i u osobnom sutu s njime, ali evo, za nas koji smo u Vodicama, zapravo istinski se čuje ono što Okit zapravo govori. Slušaj, sinko, ovdje Okit govori nam i kroz povijest, a zapravo tu se pokazuje ona snaga kršćana, ljudi koji su kroz povijest uvijek tu nalazili snagu i utjehu, a onda i u svim nedaćama koje su se događale znali su ponovno, evo, taj Okit obnoviti i vjerujemo da će Okit, evo, i dalje živjeti u srcima i u životu mladih generacija Vodičana. Jedan od priređivača izložbe Josip Jole Mateša naglasio je velik značaj Okita i crkve na Okitu za vjernike Vodica. Istaknuo je kako je crkva 2 puta rušena i 2 puta obnavljana. O obnovi iz 1962. godine kazao je kako je ona bila uspješna zahvaljujući vjeri Vodičana. Motiviralo je najviše, bile tu i prkosa, jer su ondašnje komunističke vlasti zabranili gradnju crkve. A ondašnji župnik do Vjekoslav Kurent, koji ga je Bog providio da dođe u Vodice, a nije bio Hrvat, nego bio Slovenac. I čak je za vrijeme Drugog svjetskog rata zauzeo se za mnoge mještane u mjestu gdje je prije bio i tako da je dobio čak odlikovanje od komunista. I ovdje mu nisu mogli ništa. A on je bio uporan i radio je 10-15 godina dok konačno nije uspio dobiti dozvolu. On bi imao, volio je reći, kaže nama, ministrantima, pasija paro, kaže, opet ništa, kaže, opet od Ruda do Pilata. Ali konačno te svete godine, 1967. 1966. Kad je dobila dozvola, sav vodički puk koji je išao u crkvu, koji je vjerovao, i oni koji nisu vjerovali, oni su tajno davali novac da se to izgradi. I sve se nosilo na ruke gore? Sve se u 199 skalina, stepenica, sve se iznalo gori. Škaja, salbun, kamenji, grede, punti, pokrov, sve se to nosilo, voda, sve se nosilo to. Znalo nas je biti i do 250. Do 250. To je sa takvim oduševljenjem rađeno u roku 72 dana. Od već temelja koji su bili postavljeni. U 72 dana crkva se izgradila, ispiturala, slika se vratila konačno svečano u svečanoj procesiji, jer
nisu dozvolili procesiju, ali on insistira da se ona mora svečano vratiti nazad. I tako je to bila nakon rata prva javna procesija kroz mjesto, odnosno od župne crkve do brda Okita do svetišta Gospe. Umirovljeni biskup Ante Ivas također je istaknuo povezanost Vodičana sa Okitom, posvjedočio i svoju osobnu povezanost sa svetištem na Okitu.